Janja Gora u općini Plaški posljednje 3 godine postala je dom renomiranoj umjetnici Branki Ridžički. Ova je slikarica nakon godina provedenih u svjetskim metropolama odlučila svoj umjetnički put nastaviti u ovom slikovitom mjestu, gdje je uskoro otvorila i Three Little Birds Art Studio, prostor koji služi kao atelje i mjesto za umjetničke rezidencije. Dragi gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u novu epizodu Đira Plaški. Umjetnica Branka Ridžički sa svojom je obitelji novi dom pronašla u Janjoj Gori, gdje je staru staju, pored kuće, preuredila u prostor koji zrači kreativnošću. Gospođo Ridžički, vi ste zapravo rodom iz Zadra, a od nedavno živite u Plaškom. Kako je do toga došlo? Pa sasvim slučajno smo se doselili u Plaški jer smo htjeli se preseliti iz Zagreba negdje na mirnije mjesto i evo nekako sasvim slučajno smo završili ovdje kod Plaškog u Janjoj Gori. Ali zadovoljni smo jer smo našli lijepo staro imanje koje smo mogli sami preurediti. I evo, suprug i kćerke su pomogli da se ovaj stari štagalj uredi u atelje. Vi ste umjetnica s dugogodišnjim iskustvom. Recite nam malo više o vašem stvaralaštvu. Ja sam slikarica, djelujem već oko 30 godina. Radim apstrakciju na granici sa figurativnim. Ono što me inspirira je arhitektura, priroda, književnost. Često se znam osloniti na poeziju. Evo, to je neko intimno gledanje svijeta kroz jedan svijet boja i oblika. Osim što slikate, vrlo ste aktivni i poduzetni i u drugom smislu. Tako ste osnovali jednu udrugu. O čemu se radi? Suprug i ja smo utvrdili umjetničku organizaciju koja se zove Tri ptičice. Tako smo nazvali i zapravo cijeli ovaj projekt sa ovim ateljeom Three Little Birds ili Tri ptičice. Ideja je bila da pokrenemo rezidencije, umjetničke rezidencije za umjetnike koji bi ovdje odsjedali i istovremeno da možemo dati nešto Plaškome za uzvrat kroz radionice sa djecom. O kakvim se točno radionicama radi i kako izgledaju, odnosno gdje se odvijaju? Radionice se odvijaju u osnovnoj školi Plaški jedanput mjesečno. To su radionice koje je podržalo Ministarstvo kulture i možemo njima biti zahvalni da smo to mogli organizirati. Sudjelovale su 7 umjetnica koje su raznim tehnikama pristupile radionicama, tako da su djeca mogla svaki puta na svakoj radionici naučiti nešto novo o kiparstvu, o slikarstvu ili nekom multimedijalnom pristupu u umjetničkom dijelu. Koji je bio cilj tih radionica? Što su djeca sve tamo naučila? Djeca kroz susret sa svaki puta novom umjetnicom mogli saznati i naučiti novu tehniku, novi pristup gledanju likovnog dijela. Djeca su mogle jedan široki spektar likovnog izraza naučiti i sami isprobati kroz radionice i bile su vrlo posjećene. Jesu li ti radovi negdje bili izloženi? Da, organizirali smo izložbu u osnovnoj školi u Plaškom i evo, veseli nas da ćemo tu izložbu ponoviti i u prostoru općine Plaški. I recite nam još za kraj, kakvi su vam planovi za dalje? Što još od vas možemo očekivati? Pa evo, ima novih planova, razmišljamo o pokretanju jednog festivala, ali to ćemo još vidjeti. Svakako nas načelnik u tome podržava. Htjela bih se zahvaliti i načelniku i općini i svima koji nas podržavaju i svakako bih htjela napomenuti da imamo jako dobru suradnju sa još jednom udrugom koja djeluje Plaškom, Dolina priča, i zahvalna sam njima isto na podršci jer koristimo njihov prostor za razne radionice i nadopunjujemo se zajedno.
Branka Riđički svojim je dolaskom u Janju Goru pokazala kako umjetnost može biti spona između lokalne zajednice i svijeta, čime ovo mjesto polako postaje mala kulturna oaza Like.